raskrinkavamo aferu tablet. Ivana Šašić krišom snimala Anu Ćurčić, dobila naređenje od Bulića. Razotkrivena šokantna istina. Pandorina kutija je otvorena u eliti. Milena Kačavenda otkrila je brojne pikanterije vezane za šestu sezonu zadruge i međuljudske odnose Ane Ćurčić, Zvezdana Slavnića, i Hace Bulića, ali i šta se dešavalo napolju bez kamera. Kako je rekla i sinoć, u mnogo toga umešana je i pevačica, bivša zadrugarka Ivana Šašić. Naime, Kačavenda je noćas voditelju Darku Tanasijeviću prisnala da je Šašićeva posle zadruge šest krišom snimala svoje telefonske razgovore sa Anom, a potom snimke koji Ćurčićevoj idu na štetu, dostavljala izvesno i Hristini iz Bujanovca, nekadašnjoj adminki Ane Ćurčić protiv koje se okrenula i počela da je raskrinkava na mrežama i fan grupama. Sve je prema Kačavendinoj priči krenulo od tableta koji Jaca Bulić kupio adminki tokom trajanja realitija kako bi mogla da se posveti vođenju Aninih naloga na društvenim mrežama i fan stranicama. Međutim, grešku je napravila Anina čerka Iva, koja je novi tablet zadržala za sebe, a mamin, sa svim prepiskama, snimcima i slikama, poslala u ruke Bujanovki. Milena, koliko ti je lakše što domaća javnost može da čuje tvoju stranu priča u vezi Jane Ćurčić? Pitao je Darko. Lakše mi je sada. Trpela sam veliki pritisak nakon njenog izlaska. Pozvala je na mir, a izazvala rat. Došlo mi je, glave sve to. Ono što je meni smetalo je to da smo ona i ja imale plan, odnosno da smo organizovana banda za varanje ljudi. Ona je pričala jedno u realitiju, a ja s polja drugo. Ana je u jednom momentu rekla da neće da je Iko komentariše na polju osim njene majke, a njena mama se nikada nije oglašavala. Što se tiče zvezdanove preljube, ja sam to osudila, ali on zbog njegovog načina života bio željan svega. Niko nije bio za njen ulazak, samo ja, jer sam mislila da je vrijeme da zaradi novac, obezbedi se i ispriča svoju stranu priče. Tek nakon što je ušla sam saznala neke stvari. Ubrzo nakon toga ona je doživjela da se pola bele kuće okrene protiv nje. Ispala sam ovca, samo mi runo fali. Sve bih isto uradila, jer sam ispala čovek. Nisam ništa drastično prikrivala, ali to što nisam rekla je bilo tako, jer sam ja bila prijatelj njoj. Kada se Aca Bulić okrene jednoga dana, a hoće jer je izvukao deblji kraj, ona ostaje sama. Imala sam opciju da se iselim iz zemlje ili da se borim. Zaista nisam znala da se kocka, jer da jesam, gledala bih da joj pomognem. Kada je Aca Bulić kupio novi tablet, želeo je da pokloni Anino Jadminki, ali Anina čerka u Bujanovac poslala stari tablet na kom su sve informacije, a ta Adminka je prekopirala sve. Sedam dana pre mog ulaska je Adminka zaratila sa Adminkom, a ja ne znam što, ono što znam je da Ivana Šašić snima Anu dok priča sa njom i šalje to jadminki. Hristina Bujanovac i Ivana Šašić žele da sklone Bulića od Ane. Aca plaća Anin stan u kom živi i troši velike pare na nju. Ana se zaigrala mnogo, istakla je Milena. Ako se Ana čuje sa Ivanom Šašić, zbog čega je snima dok priča sa njom i šalje adminki? Zbog čega se druži sa Anom ako nema lepo mišljenje o njoj, pitao je Darko. Tek će se odmotati to klupko. Ja to još uvek ne znam, rekla je Milena. Ovim povodom novinari su kontaktirali Ivanu Šašić, koja je rešila da se nakon kačavendine priče i sebi znanih razloga brže bolje povuču iz čitave ove priče. Iskreno me ta priča ne zanima, niti želim da komentarišem, Nemam kontakt ni sa kim niti želim. Oni treba da pričaju o svojim životima koji mene iskreno ne zanimaju. Na moru sam. Poručila je Ivana, a na konstataciju da će mnogi pomisliti da se povlači jer je raskrinkana i uhvaćena na delu, rekla je. Ne volim laži, izvrtanje priča. Niti sam ja njima bitna u njihovim životima koje ne poznajem. Mene niko nema zašta da raskrinka. Apsolutno ni za šta. Ja nisam upetljana, ni pod tačkom razno. Upletena sam, a imaju bitnije i strašnije izrečene reči i priče. Ne želim više ni jednu reč na tu temu, neka rešavaju svoje probleme. Ni jedna od njih dve nije moja drugarica. Nijednu ne poznajem, niti sam se sa Anom čula svaki dan kao što je izgovoreno. Ču i vrtim se priča oko mog imena a izbljuvali su sve i svašta. Daleko im lepa kuća. Zamolio me Aca Bulić da ne komentarišem ništa i ni reč više po pitanju toga od mene neće čuti. Bilo je sve što Ivana Šašić imala da kaže na optužbe da je tajno snimala Ćurčićevu i slala njenoj adminki izdajci. izdajici. Podsjetimo preizvjesnog vremena Milena Kačavenda i Marko Đedović, poveli su ozbiljan razgovor u toaletu, gde su izneli skandalozne optužbe na računane Ane Ćučić i Jace Bulića. Na tu temu Đedović je pomenuo i pevačicu i bivšu zadrugarku Ivanu Šašić. Marko je više puta istakao kako mu se Ivana žalila na to što je upletena u priču i da ne zna kako da otkači Anu, a smatrao je da je slična situacija i kod Bulića. Novinari su stupili u kontakt sa Ivanom, koja je tada rekla da nije iznenađena što ju je Marko pomenuo. Nisam iznenađena, znala sam da će me Marko spominjati. Imao je moju dozvolu. Ostalo me ne zanima, nisam učesnik elite. Akteri neka pričaju o svojim životima i zato su tu, rekla Ivana. Ona se osvrnula i na svoje prijateljstvo sa Bulićem koje traje preko 20 godina. Javno sam davno rekla da je Aca Bulić moj drug preko 20 godina. Zlo mi je više od provlačenja njegovog imena u lošem kontekstu i iskorišćavanja njega kao nekoga koji je i ko bi svakome pomogao. Poznato je da je i Marko Đedović moj drug. Naravno da ću stajati iza svog druga i da ću uvek biti prijatelj svojim prijateljima. Malo ih imam, ali su pravi poručila je ranije pevačica